Intervju Media Servisa. U ponedjeljak kreće nova školska godina, unatoč drugačijim željama i ove godine će biti uz epidemiološke mjere. Nova godina u školi donosi neke novitete, a što sve čeka učenike i studente? Kakva je situacija s procijepljenošću u obrazovnom sustavu? Hoće li netko ići online u školu ili će svi uživo? Otkriće nam u intervju tjedna Medija servisa ministar znanosti i obrazovanja Radovan Fuchs. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Za tri dana počinje nova školska godina. Recite mi, hoće li svi učenici u klupe pred svoje profesore ili već sad znate da će netko krenuti online? Ne, neće niko krenuti tako da ostane kod kuće, jer svi će krenuti u školu bez obzira, tako smo rekli i prošle godine. Ili je bilo hoće li se odgoditi, neće se odgoditi, ali mi smo rekli ne, škola počinje tog datuma, a na koji način počinje, to ćemo vidjeti. Ove godine smo planirali da sve škole u Hrvatskoj i svi učenici krenu po onom modelu A, a to znači svi će krenuti u škole. Mi smo naravno zadržali opciju modela B i C, koja će se eventualno, ja se nadam da će se u što manjoj mjeri ili se neće uopće primjenjivati, ali to ćemo razmotriti, vidjeti kako se bude kretala epidemiološka situacija u Hrvatskoj, a ne samo u čitavom teritoriju, nego i u pojedinim gradovima, općinama i slično. Dakle, mjere ostaju, modeli ostaju, ja bih to tako rekao, a u prvom redu smo nešto olabavili preporuke u smislu samih mjera koje se primjenjuju, a to vam je da djeca, ukoliko ne mogu, ukoliko se ne može osigurati razmak u starijim razredima od petog razreda na više, od metar i pol, odnosno dva metra, trebaju imati maske i preporučujemo da imaju maske tijekom same nastave. Maske su obavezne što se tiče nošenja po zajedničkim prostorijama, dakle hodnicima i u prevozu od škole i do škole. Mjere u prevozu učenika su jednako tako nešto olabavljene, u smislu ranije smo imali propisanu vrlo strogu distancu između učenika. Sada smo rekli da oni mogu sjediti kao što inače se voze i sjede u javnom prevozu. Jednostavno jedno i drugo, ako maknete ili komparirate, onda neke stvari nisu do kraja bile logične, pa smo zato primijenili tu mjeru, a ta mjera je inače će učiniti dosta pozitivnih efekata u samom odvijanju nastave. Znamo da su neke stvari nastave promijenile u odnosu na prošlu godinu. Lakše su, nešto su olabavljeni, ne same mjere, ali se išlo na način da se koliko god moguće na osnovu prošlogodišnjih iskustava i znanstvenih iskustava boravak djece u školi učini što ugodnijim, da budu što više licem u lice u predavanjima, ali jednako tako da jako dobro pratimo i pazimo na kretanje pandemije. Uskoro će krenuti i akademska godina, znamo da su studenti prošle godine bili online. Hoćete li sve ove stvari što primjenjujete u ovoj novoj školskoj godini, što ćete primjenjivati i na studentima? Znači, ako se jedan student zarazi, da ne mora cijela grupa ići u izolaciju, evo kako je tu ukratko? Pa ovako, to će u prvom redu napraviti naravno sve učilišta sama uz preporuke koje su jučer, ja mislim, dignute na webu, gdje je rečeno da se vraća kontaktna nastava, da se jednako tako prati na sve epidemiološke mjere koje su bile, koje je trebalo pratiti naravno i ranije, ali s obzirom da je najveći dio nastave se ipak odvijao online, naravno studenti koji su cijepljeni ili su preboljeli ili su testirani, dakle oni koji imaju COVID putovnice, tu je preporuka da se eventualno grupiraju na jednu stranu, a da i mogu onda imati nešto manji razmak nego inače. Da, ostali studenti naravno uz poštivanje epidemioloških mjera natrag u predavonice, natrag u vježbaonice, jer jednostavno smo prošlu godinu morali proći tako kako smo ju prošli, sa većinom nastave online, ali koliko god neko mislio da je to rješenje, to je, ponovno ponavljam, u načelu nužno zlo. Nužno zlo, dobro. Sad, ako se ne varam, vi ste zadržali i školu na trećem, pa možete li mi reći, ako se već gura ovaj uživo pristup, zašto? Zašto? Pa mi moramo biti oprezni, mi moramo prirediti sve kako nas nekakve promjene u situaciji ne bi dovele u poziciju da sad u tom trenutku počnemo smišljati kako ćemo nešto riješiti. Prema tome, škola na trećem ide ne zato što je ona potrebna u ovom času, nego jednostavno kao preventivna mjera
prvo polugodište, tako je, plan B ili ti ga rezervni položaj ukoliko bi došlo do nekih nepredviđenih situacija. Škola na trećem, dakle, će krenut kao što je to bilo i prošle godine, bez obzira što su svi učenici u školama i nadam se da, neće, biti da neće biti potrebno da to gledaju, ali ćemo za razliku od prošle godine gdje smo imali tu školu u trećem ujutro i reprizu popodne, dogovor je sa HRT-om da se emitira samo prije podne, jer ako bi slučajno bilo potrebno, onda bi ta djeca ni onako to mogla gledati. Evo, vi ste već ukratko epidemiološke mjere neke predstavili. Sad ću vas ja pitati, zato što dosta često smo čuli da je pandemija zaustavila život mladima. Možete li obećati ove godine da će maturanti imati maturalnu večer, maturalni izlet i da će ostali učenici moći ići na izlet? Obećati naravno ne mogu, jer ne volim nešto obećavati pa ne izvršiti, ali smo u ovim mjerama upravo predvidili mogućnosti i druženja djece, učenika, mladih, predvidili smo mogućnosti i odlaska na izlete, školu u prirodi, a jednako tako i određene školske priredbe pod propisanim mjerama i uvjetima. Ja se nadam da će tako ostati, da nećemo morati zabranjivati nekakve maturalne večere ili putovanja. Mislim da će sve biti u redu, ali obećati ne mogu. Nadamo se. Čuli smo od stožera za sad da se neće ići u širu primjenu uporabe COVID potvrda. Pa me zanima, jeste li vi svi zajedno koordinirate i ove mjere što se tiče škola? Jeste li vi razgovarali sa članovima stožera? Je li vam ikad palo na pamet predložiti da COVID potvrde budu obavezne za djelatnike u obrazovnom sustavu? Razgovaralo se naravno o tome, uvijek se razgovaraju različiti aspekti i na kraju se dođe do nekakvog konsenzusa i primijeni si onaj dio mjera za koje se misli da ih iz ovih ili onih razloga je dobro ili manje dobro primijeniti. Ne možete negdje odustajati od nekih COVID potvrda u nekakvim dijelovima života, a onda ih naređivati isključivo u nekakvim drugim dijelovima. Naravno smo razgovarali smo i o samo testiranjima i koliko puta, koga, da li ne, sve djelatnike, samo one koji nisu cijepljeni i tako dalje. Tako da jako se široko raspravlja. Odustali smo u ovom trenutku od nekakvih COVID potvrda koje bi pokazivali djelatnici neke škole, u konačnici u nekoj školi se vrlo dobro zna ko je cijepljen, ko nije cijepljen. To je pod broj jedan. I ja ponovno, evo, sad ću apelirati da oni koji nisu cijepljeni da se cijepe. Mislim, stvarno je to jedina mogućnost da ovoj pandemiji u koncu konca stanemo na kraj, a i da se škola odvija čim više u kontaktnoj varijanti, a što manje online. Evo, sad vratili su se roditeljski sastanak. Tu će biti kontrola COVID putovnice ili potvrda kako bi se onda mogli održavati sastanci u školi i COVID potvrda, odnosno će se tražiti od recimo onih koji u školama budu održavali nekakve priredbe za djecu i slično. Sad ćemo se okrenuti malo drugim aspektima. Vi ste sami zamolili da treba, zapravo ste apelirali da trebamo u medijskom prostoru što manje tih brojki imati novo zaraženih, evo već godinu i pol i duže samo o tome slušamo, da se možemo bazirati na neke druge stvari koje nas muče. Pa evo, što je u tom kontekstu sa reformom kurikularnom, je li to stalo, dosta se usporilo ako budemo realni, u kojem je to postupku? Gledajte, nešto se usporilo zato što su se dobrim dijelom vrlo bitni dijelovi sustava morali baviti organizacijom ove nastave kako smo ju imali prošle školske godine, ali se nije definitivno stalo sa kurikularnom reformom i ove godine će kompletna osmogodišnja škola ići po novim kurikulima. Dakle, uvodi se i ono što još je bilo ostalo, dakle onaj četvrti i osmi razred, i kompletna osmogodišnja škola ide po novom. Prema tome, radi se i dalje na kurikularnim dokumentima, samo kao što sam rekao, sada su ove teme nekako malo preuzele prostor. Znate da smo prije dvije godine jako puno svaki dan odgovarali na to, za svaki pojedini kurikulum, pa kurikul povijesti, pa onda kurikul, ne znam, tjelesnom odgoja, pa ovog, pa onog.
građanskom je bilo puno riječi. Doći ćete i na to. Dakle, radi se, naravno da se radi. I naravno, pripremljen je čitav niz poteza koji će krenuti u realizaciju, koji su u principu sastavni dio ukupne reforme obrazovanja. Uglavnom, opet kad se govori o nekoj reformi obrazovanja, opet prevladava jedan segment nekakve reforme kojeg vi možete i ne možete provesti bez svega ostaloga. Pa na primjer, ok, priredili smo kurikularne dokumente, imamo nove kurikule za sve predmete, međutim, ja nisam uvjeren da će i promjenom tih kurikularnih dokumenata doći do bitnih promjena u nekakvom rangiranju djece na testovima, recimo PISA. Dobro, ali uz kurikulume mi moramo zapravo obučiti ljude koji će provoditi te... Dobro, to znaju već i učiteljski fakulteti, sve to skupa naravno ide jedno s drugim, ali vi morate stvoriti preduvjete da se to može poučavati i raditi na adekvatan način i da djeca imaju dovoljni broj sati gdje mogu usvojiti to sve skupo gradivo i da učitelji, odnosno profesori, imaju dovoljno prostora da mogu provjeriti da li su ti učenici to usvojili i da mogu imati dovoljno vremena da upišu i objektivne ocjene. To možete napraviti jedino ukoliko povećate broj sati efektivnih djece i njihovog boravka u školi gdje je evidentno da hrvatski đaci u usporedbi sa ostalim u Europskoj uniji imaju najmanji broj sati provedenih, aktivnih sati provedenih u školi. A slušamo apele da se treba smanjiti i trajanje sata. Da, to je naravno kontradikcija sama po sebi, ali to ste sami, ne znam, možemo i o tome razgovarati, ali dakle, ono što mi sad radimo i u što smo krenuli i što smo kao reformu obrazovanja predložili prema Bruxellesu i Europskoj uniji i zašto smo dobili novac i dobili smo značajan novac u programu nacionalni program obnove i oporavka za izgradnju i dogradnju škola. Idemo u prvom redu sa osnovnim školama i dječjim vrtićima gdje je cilj definitivni da sve škole u Hrvatskoj rade u jednoj smjeni, a ne ali samo... Ali da imamo potresom oštećene, obnovljene. To je, da ne, mislim, pa morate izgraditi čitav niz škola, novih škola i u gradu Zagrebu, ne samo obnoviti, potres je dodatni problem, nego jednostavno da djeca imaju cjelodnevnu nastavu. To znači da će minimalno do 3 sata popodne boraviti u školi, a neke lokalne sredine mogu taj boravak produžiti na 5 sati. Dakle, sad ako vi sa ovih nekakvih 6, odnosno 7 sati boravka sada u školi, efektivnog produžite svim učenicima do 3 sata, onda ste dobili prostora da to možete relaksirano predavati, da možete... A vidjet ćemo kako će biti reakcije na to kad se čuje da se duže treba ostajati u škole. No, ne bi trebalo biti negativnih, da. Pred kraj smo sa vremenom, pa idemo, spomenuli ste već građanski odgoj i obrazovanje. Zagrebački gradonačelnik to najavio, pa ispalo da nije sve spremno, pa će sad ipak u drugom polugodištu biti pilot projekt, pa iduće godine. Vi, koliko sam shvatila, niste za uvođenje novog predmeta građanski odgoj i obrazovanje. Zašto? Ovako, ne radi se o tome da li sam ja za ili sam ja, ili sam ja protiv. Građanski odgoj se predaje u školama. Građanski odgoj je uveden na osnovu usvojenog i u Narodnim novinama objavljenog kurikula građanskog odgoja koji je napravljen u sklopu kurikularne reforme i on se predaje u školama kao međupredmet. Oni koji ne razumiju šta znači međupredmetna tema, onda nek malo pročitaju, jer bi nam sad malo uzelo previše vremena da objašnjavam kako se neko gradivo predaje toliko između ovih predmeta. Ali ishodi učenja su definirani. Dakle, đak, dijete, što god hoćete, na kraju školske godine mora usvojiti to i to. Kao i a zbog čega je onda problem? Znači, već se predaje međupredmetno i sad se diže ljevica, desnica, jedna strana, druga, poteže se ideologija. Što je problem ako evo sad je najava da će se uvesti, odnosno želja nekih, pa je sad to problem, a učenici to već uče kroz predmete druge? Naravno, prvo učenici to uče i ja mislim da je to zadaća ministarstva, da ono što je bitno, ključno i što smo se svi dogovorili se poučava u školama. A svi ovi koji hoće s jedne strane pa hoće s druge strane, najbolje bi bilo da pročitaju.
Ja mislim da uzmu kurikul građanskog odgoja, neka ga pročitaju pa da vidimo što u stvari tu nije dobro, šta ih tu smeta i što bi oni dodatno predavali. Ako kane dodatno predavati nešto gdje će se opet stvar rušiti i lomiti i sukobljavati isključivo na razini ideologije. Jer sjećamo se zdravstvenog odgoja i cijelog scenarija. To su vam obično te nekakve teme. Ali da li će se on uvesti na polugodištu ili se neće uvesti na polugodištu, tu opet treba neko malo razumjeti neke korake. Ova inicijativa dodatnog predmeta je eventualno u sve ono što sam ranije pričao da nemamo još ni školske odbore, nemamo ovo, nemamo ono, sve to skupa su preduvjeti, imamo zahtjeve za skraćenje sata, sve to stavimo sa strane, taj program je prošao kroz Agenciju za odgoj i obrazovanje. Ako se kani nešto mijenjati u tome, onda se treba postupak ponovno pokrenuti. Da li će se to moći stići i napraviti za mjesec, dva, tri, ja to ne znam, neću prejudicirati, ali vidjet ćemo koji će biti daljnji postupci. Vidim da ovaj predmet kojeg su najavljivali neće primjenjivati, odnosno predlagati za izvođenje. Evo, gospodine Fuchs, hvala vam puno na razgovoru. Molim lijepo. Intervju Media Servisa.